Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Pozdrav svima, ja sam Uršula Tolj. Odmah sada kliknite na www.svjetljepote.hr. Zlatarnica i draguljarnica Roginić, koja ove godine slavi 50 godina svog postojanja, ponovno vas daruje. Davne 1964. godine ovo je zlatarnicu osnovao zlatarski majstor Franjo Roginić, kojem zbog njegovog predanog rada 1996. godine Obrtnička komora dodjeljuje status umjetničkog zanata. Već od prvih dana postojanja ovdje je misao vodilja ručna izrada nakita, koju u potpunosti nastavlja i druga generacija u obitelji, a posebno su ponosni na individualan pristup klijentima. Ekskluzivni, unikatni ili najmoderniji primjerci ručne izrade, klasičan ili replike starog nakita, ugrađeni dijamanti najviše čistoće s međunarodnim certifikatom, nakit brenda Navete, više od 700 modela prstenja, ponuda je koja ostavlja bez daha. Uz atraktivan prostor u Petrinskoj ulici broj 49 u centru Zagreba te brojne promotivne aktivnosti na internetu, ispravnost poslovnih odluka i pristup klijentima u zlatarnici i draguljarnici Roginić dokazuju i dugogodišnjim sudjelovanjem na sajmovima vjenčanja. Nema sumnje kako su ove jedinstvene kreacije rezultat kombinacije iskustva zlatarskih majstora sa dostignućima moderne tehnologije i najnovijih trendova, a kvalitetu i rad zlatnih ruku klijenti su oduvijek znali prepoznati. A sada nagrada. Vaš prošlotjedni zadatak nije bio težak. Bilo je naime potrebno navesti adresu zlatarnice i draguljarnice Roginić. Točan odgovor glasi Petrinska ulica 49. A najviše je sreće u mnoštvu e-mailova imao i tako osvojio zlatni poklon bon u vrijednosti od 1000 kuna Goran Vujnović iz Zagreba. Čestitamo sretnom dobitniku. Zlatnu nagradu darujemo i danas. Odgovorite li točno na naše pitanje, uz malo sreće, možete osvojiti poklon bon zlatarnice i draguljarnice Roginić u vrijednosti od 1000 kuna. Pitanje nije teško i glasi: koje je godine osnovana zlatarnica i draguljarnica Roginić? Odgovore pošaljite na e-mail info@lifestyle-tv.tv, a ime sretnog dobitnika objavit ćemo u našoj sljedećoj emisiji. Sretno!